krajnjem jugu Imotske krajine, između planinskog masiva Biokova i okolnih brda, uronjen u kršku ljepotu, smjestio se Zagvozd. Naziv mjesta Zagvozd dolazi od starohrvatske riječi gvozd, što znači brdo, šuma, gora, planina. U ovom slučaju radi se o Biokovu, dakle Zagvozd se smjestio u kotlini sa sjeverne strane Biokova. Inače, prvi spomen Zagvozda, tako kažu neki proučavatelji, odnosi se na naziv Montanenze. Naime, to ime se spominje na drugom Solinskom saboru 533. godine, gdje je odlučeno da župa Montanenze pripadne Makarskoj biskupiji. U crkvenom ustroju Zagvozd i njegovih 1200 stanovnika pripadaju Splitsko-makarskoj nadbiskupiji. Na području župe nalazi se 5 crkava i 20 manjih kapelica, što je očit znak da su Zagvozđani kroz povijest bili i ostali prožeti katoličkom vjerom. Zagvozđani su 99,9% vjernici bili i ostali do dana današnjega. Pohađanje svete mise u velikome procentu, tako da ova župna crkva koja je dosta velika je svake nedjelje do zadnjega mjesta ispunjena. Na velike blagdane ne mogu svi ni tu crkvu ući, nego ostaje vani slušati svetu misu van crkve. Glavna župna crkva je upravo ova pred kojom sada stojimo, župa posvećena Gospi Karmelskoj, sagrađena 1963. a glavni je blagdan 16. srpnja na sami blagdan Gospe Karmelske, koji je ujedno i dan općine. Crkva Svetog križa najstarija je zagvorska crkva, sagrađena oko 1620. Zanimljivo je da je to prva novo izgrađena crkva na prostorima cijelog tadašnjeg Otomanskog carstva. U njoj se nalazi najstarija oltarna slika na području Imotske krajine. U tom razdoblju, samo 20 godina, izgrađene su i crkva Velike Gospe te crkva Svih svetih. Ovo područje bogato je povijesnim lokalitetima, od bunara glasovitog Hasan Agija Rapovića do srednjovjekovnih nadgrobnih spomenika. Nalazimo se kod Vukova greba, Stečka, Sljemenjaka, na dvije vode, kažu najveličanstvenije Stečka Zagorskog. Inače, uokolo ima puno stečaka. Posebna je Zaranč Ploča, na kojoj stoji godina 1645. Čiji su to nadgrobni spomenici, kojoj kulturi pripadaju, tu znanstvenici također dvoje imaju podijeljena mišljenja. I šteta je što su mnogi od ovih stečaka završili u ogradama nečijih vinograda ili su, što još gore, samljeveni u ovaj asfalt koji se radio krajem 60. godina. 60. godina 20. stoljeća cesta je donijela napredak za Gvozdu. Otvoreno je nekoliko novih državnih poduzeća i tada je ovdje živjelo mnogo više stanovnika nego danas. Nekada su postale ovdje dvije državne firme, jedna poljoprivredna zadruga, pa u vremenu pretvorbe i privatizacije one su jednostavno nestale ili su išle kupljene privatnim osobama. Samim time se smanjio i broj zaposlenih. Zagvozd se danas pretežno bavi uslužnim djelatnostima i sitnim obrtništvom. Zaposlenih ima tu negdje oko 250, nezaposlenih je tu negdje oko 180. Upravo je nedostatak radnih mjesta glavni problem zbog kojeg je većina mještana tijekom godina odselila. U samo 40 godina opustila je i osnovna škola. Nekada davno, 1966. u ovu osnovnu školu bilo je upisano 166 učenika u prvi razred. Danas, odnosno ove školske godine, bila su upisana samo 2 učenika ovdje u ovu centralnu osnovnu školu. Inače, ta osnovna škola pokriva i područje još sa 3 učenike sa 3 druge općine. I to općine Lovreć, općine Vrgorac i općine Runović. Danas u cijeloj osnovnoj školi Zagvozd ima 105 učenika. Odnedavno, zahvaljujući Donjakovu Cikojeviću, djeca i mladi pri crkvi imaju svoj kutak gdje se mogu sastajati i provoditi slobodno vrijeme.
3 crkvene dvorane, župnik je preuredio u sportsku igraonicu. Kad sam uočio da ti naši mladi hodaju po kafićima, a mi znamo što to znači, da tamo svašta čuju, svašta vide, pa opasnost je i od alkohola i od droge i koje što drugoga, što negativno utječe na našu djecu i mlade, onda sam došao na ovu ideju, eto da tu imaju svoj mir i da jednostavno se zabave i na taj način odgajaju i u čestitosti i u vjeri. Duh vjere njeguje se u crkvenom pjevačkom zboru. Zbor je počeo djelovati na 6 godina. U ovom sastavu koji ste ga danas i čuli kako pjeva, dolazimo do Jakova Sikojevića, počeli smo sa radom. To je zbor koji broji negdje oko 20 članova, u svom sastavu ima i djecu, učenike od 4. do 8. razreda, kao i odrasli, imati roditelja, baka. A kad mine pjesma, pale se reflektori kako bi osvjetlili kazališnu manifestaciju Glumci u Zagvozdu. Trg glumca jedinstven je u svijetu. Sve je počelo prije 12 godina kada su Vedran Likota i sada pokojni glumac Darko Čurdo došli na ideju da ljeti organiziraju nekoliko kazališnih predstava kako bi oživjeli ovo mjesto. Nismo ni slutili u što će ovo prerasti i evo sada nakon 12 godina imamo jedan respektabilni kazališni festival na koji vole dolaziti svi umjetnici, raznih provinjencija, i glumci, i glazbenici, i slikari. I evo, na jedan način možemo reći da smo upletani u kazališnu, odnosno kulturnu kartu Republike Hrvatske. S obzirom na broj odrađenih predstava tokom ovih ljetnih mjeseci, a to je 6. i 7. mjesec svake godine, da prosječan građanin Zagvozda, a i šire okolice, s obzirom da je poprimilo šire razmjere, i gleda više predstava nego kulturnih predstava i ostalih događanja, glede koncerata i toga, nego prosječan Splićanin ili Zagrepčanin. Amaterizma nema. One predstave koje se dešavaju u Splitu, u Zagrebu i po cijeloj Hrvatskoj se dešavaju ovdje u Zagrebu. Svjetska kultura ovdje već 12 godina. Bilo bi dobro da možda a evo kako je došao i autoput, tunel će biti brzo, ja mislim da će možda procvjetati neke druge stvari, jer mi samo nudimo jednu vrstu zabave i to je lijepo. Međutim, bilo bi puno bolje i da procvjeta i ovaj drugi dio života, da se što više ljudi ovdje zaposli, da se počne na jedan način kvalitetnije živjeti. Prolaskom autoceste i izgradnjom tunela kroz Biokovo otvaraju se nove nade i perspektive za razvoj ovoga kraja. Moglo bi se to očitovati u turizmu, gospodarstvu i u novim radnim mjestima. S obzirom da je autoput prošao da se gradi tunel Sveti Ilija, pa općina Zagvozd ima jednu veliku perspektivu u gospodarskom smislu razvoja samog mjesta. Pa evo samim time smo mi u našoj prostorno-planskoj dokumentaciji planirali izgradnju poslovne zone koja će se prostirati na neka 43 hektara i turističke zone. Jer kažem, izgradnja tunela Sveti Ilija, općina Zagvozd će se približiti moru na nekih 15 minuta vožnje, što nas dovodi u poziciju da se možemo baviti i ljetnim turizmom, a s obzirom da je tu Biokovo na kojemu planiramo izgradnju žičare do budućega skijališta na Svetom Juri, što znači da se možemo baviti i zimskim turizmom. Hoće li sve to pridonijeti da mjesto iseljavanja postane mjesto povratka? Zagvozd u budućnosti kao kulturni, gospodarski, turistički centar za Biokovo. Zašto ne?